Poštovani, ja moram reći da meni u svakodnevnom načinu posla taj dio ne utječe na rad. Radimo jednako, radimo po zakonu, svakome isto, nešto slično što je gospođa Đerek rekla, najbolje naš mandat opisuje komentar jednog poduzetnika, neću ga imenovati, pa s vama se ne može dogovoriti. Ne može se dogovoriti, nego svi imamo ista prava i obveze i ono što vam gradske odluke daju mogućnosti, što vam zakoni daju, to možete iskoristiti. Koliko mi to ne utječe na moj posao, toliko na mene osobno i privatno utječe način na koji ja ne mogu se miješati u to, ali u kojima osjećam da sam prisutan u medijskom prostoru, jer ne poznajem niti jednu osobu, pa vjerojatno ni u ovoj prostoriji, da netko sad na vas nasrne šakama i krene vas tući, da bar u samobrani ne bi koristili nužnu samobranu. U niti jednom trenutku u ovom mandatu ja nisam koristio niti nužnu samobranu, a imam osjećaj da sam kao neki Rambo dobio etiketu koji se ne znam što radi po gradu i kako obračunava s ljudima. U niti jednom trenutku, na nijednu prijetnju, na nijedan fizički napad i niste mogli vidjeti niti ruku da sam postigao. Zapravo sam na neki način presionirao sam sebe koliko sam staložen, ostao, udaljio se od događaja, pozvao institucije i institucije su reagirale. Ovim putem bi stvarno zahvalio i policijsku upravu Splitsko-dalmatinsko što je u svakom navratu, pa jednom i kad mi je jedan od roditelja imao neugodnost, što nikad nije bilo u javnom prostoru, su reagirali promptno i bili su vrlo efikasni. Ja bih volio da više dionika ovoga društva djeluje kao policijska uprava Splitsko-dalmatinska bez relativiziranja, vrlo strogo i osuđujuće prema nasilnicima. Od današnjeg dana najmanja prijetnja bila ona verbalna ili fizička, koje su često, nažalost, izloženi i ljudi koji rade na građevinskim dozvolama i komunalni redari, ljudi koji rade za poslovne prostore, ljudi koji rade za javne površine. Biće prijavljena bez odgode. Mi smo imali slučaj gdje prijetnja, makar bila na kraju ispala neozbiljna u smislu da nije bila ostvariva, gdje neko kaže da ide na selo po pušku pa će se spustiti do grada, je u medijima problematizirana zašto je toj osobi pretresena kuća.